Danas. Zašto se kanton Sarajevo nemilice zadužuje i zašto ima dugovanja veća od svih kantona zajedno? O posjeti predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića Bosni i Hercegovini razgovaramo sa Sejadom Šahmanom, predsjednikom Bošnjačkog demokratskog pokreta u Crnoj Gori. Najavljujemo spektakularni frizerski događaj Sarajevo Hair Mastery, gost jedan od organizatora Benjamin Šehić. Tu je i priča o uspješnim Bosancima i Hercegovcima koji žive u Austriji. Budite s nama.